Ova godina za Katoličku crkvu posebno je važna zbog redovitog jubileja nade kojeg je proglasio Papa Franjo. Kako bismo govorili o nadi na drugačiji način, posjetili smo botanički vrt. U kojem su odnosu izdanak i nada, crkut ptičice i sklad, mekoća latice i nježnost, miris vrta i miomiris. O nadi je progovorio svećenik, profesor i pjesnik Anton Tamarut. Profesore Tamarut, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama na pozivu. Ovdje je priroda, odnosno botanički vrt, nam isto ide ususret kad želimo govoriti u jubilejskoj godini o trima bogoslovnim krepostima, konkretnije o nadi. Da, tri bogoslovne kreposti zapravo su tri sestre. To je vjera, nada i ljubav. One ne mogu jedna bez druge. Apostol će doduše reći da je najveća među njima ljubav. Ali ove dvije, vjera i nada, ljubav prate, osvježavaju, produbljuju. Oni pokazuju na sve domete, razmjere ljubavi, na njezin iskon i na njezinu onu zadnju svrhu, odnosno cilj. Jer s našom tjelesnom smrću prestaće, budimo iskreni, i vjera i nada, a ostaće samo ljubav. Ja bih rekao, ljubav neće napustiti vjeru i nadu, nego će u tjelesnom smrti, u prijelazu u vječnost zapravo uzeti k sebi i preobraziti je u jedan nov, cjeloviti, preobraženi život. Ne mogu sestre jedna bez druge. Ne mogu sestre jedna bez druge. Evo, kad govorimo o nadi, zanimljivo je francuski pjesnik Charles Péguy vidio je vjeru kao jedno stablo, jedno ovako jako stablo, dok je ljubav vidio u krošnjama tog stabla, a malu nadu on vidi kao izdanak. Da, mogli bismo reći vjera bez dijela, bez ljubavi, bila bi besmislena, prazna. I zato razumijem da je vjera to deblo, a da je krošnja ljubav. A s druge strane opet nada. Nada je ona koja osvježava i jedno i drugo, povezuje. Ona je uvijek jedno obećanje, jedna budnost, iščekivanja, jedna svojevrsna unutarnja propetost prema onome što dolazi, ali crpi stalno iz svojih korijena, iz vjere, iz ljubavi. Tako da su one doista tako usko prepletene da ne mogu, kako smo već naglasili, jedna bez druge. Čine jednu cjelinu. Evo, upravo nedavno je izišla vaša 5. zbirka pjesama, pa tim povodom biste nam nešto pročitali iz nje. Pa mogu. Kako smo ovdje među raslinjem, biljem, cvijećem, pročitat ću vam jednu pjesmu s naslovom Fanfare proljeća, a za nju su me inspirirale tri magnolije na Tomislavcu. To nije ni tako daleko od nas, pa ćete čuti o čemu se tu radi. Fanfare proljeća. Tri magnolije u jednoj krošnji. Rascvjetana tajna neba u njedrima grada. Troje u jednome, jedan u trima. U svima triput lijepi, triput sveti. Jedan život, ista čežnja. Nasmijani zbor anđela u rozim odorama svira Vivaldija i Chopina. Obližnje fontane zaplesale tango. Kralj Tomislav na konju uživa, krunom sja i žezlom maše. Vrane u bijelom sakovu, golubice u žutim tenisicama. Fanfare proljeća zarumenile obraze kraljevstva. Usne kusnama žure, s nebom se spajaju odmorene ruke. U krošnji magnolije nestaju granice tijela. Potomci Adama i Eve
u cvjetnome zagrljaju, o cvatu vječnome sanjaju. U zrcalu vječnosti, nakitu duše, prolaznost podiže cijenu. Trojica, trojstvo. Da, evo, meni je to asociralo na tu temeljnu tajnu kršćanske vjere. Bog nije samotinjak, nije neka zatvorena monada, nego je zajednica osoba, zajedništvo. Nije na početku bio neki bitak, nego zajedništvo. Iz zajedništva, iz međuodnosa nastaje život. I samo gdje postoji zajedništvo, taj život cvjeta, taj život je plodan, on je prekrasan. Dakle, jedinstvo u različitosti. Jedinstvo u različitosti i različitost u jedinstvu. Kad je riječ o nadi, evo, i upravo to, fanfare, proljeća, proljetnice, izdanci. Upravo to obećanje na početku travnja. Tako je. Čim govorimo o izdancima, meni odmah dolazi na pamet jedan redak iz Staroga Zavjeta, mislim kod proroka Izaije, isklijaće mladica iz panja Išajeva. Evo, to je zapravo nada. Kad se čini da je sve negdje na kraju, da smo pred zidom, da više ne možemo nikamo, onda najednom mladica. Nešto maleno, krhko, ali zeleno, otporno, žilavo. Nešto što se probija često puta i kroz bunje i kroz nešto gdje nije baš zamislivo da bi iz toga mogao niknuti novi život, početi nešto novo. Da, čudesno. To je čudesno, da, doista. Bog je čudesan upravo u tim iznenađenjima. On koji je ljubav, pun je fantazije, pun je mašte. Ljubav je dovitljiva. I zna se šaliti. I zna se šaliti i nekad se dobro našali. I nasmijati. I nasmijati. Meni je blizak Bog koji se smije, koji se šali. Ne Bog srditosti, gnjeva, nego Deus ridens, koji onda stvara i čovjeka na svoju sliku, da bude radosno biće, zahvalno, da bude homo ridens. Pa upravo ovdje u Botaničkom vrtu to možemo se zapravo stalno osmihivati, jer kao da pri svakom pogledu na biljčicu, kao da mi se Bog osmijehuje. Baš tako, baš tako. Evo, mi nismo panteisti, da ćemo reći sada je ovaj cvijet božanstvo, da ćemo se mi pred time klanjati, ali ćemo se diviti tvorcu, umjetniku. Evo, gledat ćemo kakav je taj umjetnik. Prepoznat ćemo u ovoj čudnovatosti, u ovom malom i sitnom bilju, cvjetiću, prepoznat ćemo Božju maštu, domišljatost, smisao, kojeg ne možemo nikada ni do kraja dokučiti. Evo, čemu ovaj cvjetić? Čemu njegova posebnost, da je drugačiji, da cvjeta tek možda nekoliko dana, ali neovisno o tome je dragocjen. Kao da mi namiguje i kaže mi potraži me. Baš tako. Stani kraj mene, ne žuri. Nemoj zatvarati oči pred ovom ljepotom. Živi u skladu s prirodom, budi bliz joj, budi joj prijatelj. Bog je povjerio čovjeku vrt da ga obrađuje i da ga čuva. Da bude prema svemu stvorenju nježan. Evo, i da se ta onda nježnost i ljepota prirode prelijeva u njegovu dušu i odražava se na njegove odnose sa svojim bližnjima. Tako da fali nam još više onog prijateljskog odnosa, poštovanja, osudio bi se reći, nježnosti i ljubavi prema prirodi. Da, evo, i bez, kako bi rekao Charles Péguy, bez tog jedinog malog pupanja nade koju naravno svi mogu slomiti,
Bez tog nježnog pahuljastog izdanka koji svaki pridošlica može iščupati noktom, cijela kreacija bila bi tek mrtvo drvo. Pa bi. Kad ne bi bilo te nade, tog nečeg nježnog, ali tako poželjnog, onoga što je više od samog začina života, onda bi život doista bio neka računica i trajno frustriranje, razočaranje, trajni gubitak. Kad ne bi bilo nade koja nas uvijek podiže i kaže nastavimo, idemo, ti možeš, vidjet ćeš, sutra će biti bolje. Bilo kako bilo, usprkos krhkosti, nježnosti i malenosti, nada nam je itekako potrebna. Kora je stvorena za otpor, gruba kora drveta, a izdanak je stvoren da daje rođenje. Ipak, gruba kora drveta je zapravo stvrnuti izdanak. Pa da, život nas i čini otpornima. Tako je nevjerojatno primijetiti gdje nekada ta mala biljčica raste. Iz čega? Rekli bismo iz kamena. Pa gdje je njoj tlo? Pa gdje je ta voda koja je napaja? A svejedno ona što je izloženija određenim surovim uvjetima, vanjskim mislim, ona iznenađuje svojom ljepotom. Prkosi teškoćama i kaže i u boli ima svjetlosti, i u boli ima nade, i bol ima smisao. To je poruka nade. I na samom kraju voljeli bismo čuti još jednu vašu pjesmu. Dobro, možemo možda za kraj pjesmu koja nosi naslov Milosni put i spominje vjeru, nadu i ljubav. Milosni put, vjera me rađa i oživljava, nada obnavlja i pomlađuje. Ljubav me dijeli i množi. Molitva me sabire i uzdiže, post čisti i učvršćuje. Milostinja me oslobađa i obogaćuje. Jezik me čuva i prikazuje. Djela otkrivaju i važu. Milost me ispravlja i ispunja. Profesore Tamarut, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama.